rada i socijalne politike Srbije Rasim Ljajić ocjenjuje nakon uhićenja 7 pripadnika radikalnog islamskog pokreta u selu Gornja Maoča da u ovom trenutku Sandžaku i Srbiji, ali ni Bosni i Hercegovini, ne prijeti opasnost od širenja vehabijskog pokreta, iako smatra da postoji snažna veza između pripadnika ovog pokreta u dvije susjedne zemlje. Prema njegovim riječima, u Bosni i Hercegovini je postojalo nekoliko enklava gdje su oni živjeli i nametali svoj stil i način života, a sada su, kako je ocjenio, doveli u opasnost državu, pa je njihovo uhićenje bila logična posljedica. Ljajić je rekao da su oni doveli ustavni poredak Bosne i Hercegovine u opasnost tako što ne priznaju ustav i zakone naše zemlje i primjenjuju samo šerijatsko pravo kao osnovni način života. Ja sam dobrim dijelom upoznat sa ovom akcijom, s obzirom da predstavnik Policije Republike Srpske sjedi u štabu. Kompletnu aktivnost je vodila Federalna uprava policije sa drugim policijskim agencijama iz federacije. Policija Republike Srpske je samo pružala logističku podršku, a to je obezbeđenje dijela teritorije koje graniči sa Maočom, odnosno mjestom gdje je izvršen pretres.